Nemam ja ništa protiv da otvorimo priču o prošlosti, jer očito se u tome i razlikujemo. SDP rješava danas i sutra, a vi se bavite prošlošću. Ali ja ću vam reći o toj prošlosti. 8 godina ste uništavali Hrvatsku. HDZ je uništavao Hrvatsku. 8 godina. 8 godina niste proveli jednu reformu. Trošili se novce na željeznice. Plaćali ljude. Niste gradili pruge. 8 godina ste ulagali i trošili novce na pojedince u poljoprivredi. Malo obrađene zemlje, potpuno nekonkurentni. Trgovačka društva uništena, bez dobiti, bez sredstava za vlastita ulaganja. Privatni sektor, totalno uništen. Gurali ste ga prema investicijama u zemlju, u prostore, u stanove. Da, gospodo, 8 godina ste uništavali. 8 godina. Hoćete govoriti o toj prošlosti? Pa nije problem. Daću vam te cifre. Dotjerali ste do 200 milijardi. Do 200 milijardi duga Hrvatske. Vi ste to učinili, ljudi u HDZ. A neću govoriti o vašoj pojedinačnoj pljački. Imenom i prezimenom gdje se vode sudski postupci. To je Hrvatska. Takvu Hrvatsku mi pokušavamo vratiti natrag. Da, 2011. kad ste trebali pokazati sve, ostavili ste sa 15,5 milijardi minusa. 15,5 milijardi. I niste imali rasta. I niste imali rasta. Vidjet ćemo što ste vi to imali u 2011. Prema tome, gospodo, želite vratiti priču u prošlost. Uvijek ćete ju dobiti. Uvijek ćete ju dobiti. Imate ogromnog tereta za ovakvo stanje u državi. A mi se ti koji pokušavamo riješiti. Da, vi tvrdite, treba li otpustiti ljude, treba smanjiti mirovine. Vi hoćete da režemo. To, jer nema drugoga. Prema tome, dajte, budite razumni. Ne govorite o prošlosti.